Povijest četvrtkom. Nedjelja 22. lipnja 1941. trebala je za građane Leningrada biti lijep dan. Većina građana otišla je na izlet izvan grada. Dobar dio njih odlučio se za obalu Baltičkog mora i šume i jezera sjeverno od grada. Ta su područja pripala Sovjetskom savezu nakon kratkog ali krvavog zimskog rata s Finskom. Činjenica da je Sjeverna armija pomakla granicu Sovjetskog saveza i Finske 100 kilometara na sjever davala je sigurnost građanima Leningrada pred činjenicom da je finski saveznik, nacistička Njemačka, u tom trenutku gospodarila Europom. Sigurnost je davala i činjenica da je Sovjetski savez nacističkom Njemačkom potpisao sporazum o nenapadanju i da je tim sporazumom Sovjetski savez dobio odriješene ruke da okupira dobar dio Poljske i pribaltičke države, Litvu, Latviju i Estoniju. Tako se Leningrad našao udaljen stotine i stotine kilometara od granice s nacističkom Njemačkom. I tako se većina Leningrađana odlučila za vikend na odmoru. Neki su odlučili otići u kazalište ili operu. Leningrad je još uvijek bio kulturno središte Sovjetskog saveza. A neki su, poput skladatelja Dimitrija Šostakovića, odlučili kupiti kartu za subotnju utakmicu Leningradskog Dinama. Ali u subotu 21. lipnja 1941. godine feldmaršali njemačke vojske von Leb, von Bock i von Rundstedt dobili su iz vrhovnog zapovjedništva kodnu riječ Dortmund. Ta tri feldmaršala zapovjedala su grupama armija sjever, centar i jug. Kodnu riječ proslijedili su svojim stožerima i zapovjednicima postrojbi. Kodna riječ označavala je da će sljedećeg jutra u 3 sata i 10 minuta oko 3 milijuna njemačkih vojnika, 3200 tenkova, više od 7000 topova, 2000 zrakoplova, 600.000 kamiona i 600.000 konja krenuti u napad na Sovjetski savez. Bila je to najveća invaziona snaga ikad okupljena u povijesti, govori profesor Tihomir Ponoš, novinar Vjesnika. Leningrad je bio isprva primarni cilj grupe armija Sjever kojem je zapovjedao feldmaršal von Leb. Ta grupa armija trebala se kroz pribaltičke republike, dakle Estoniju, Litvu i Latviju, probiti prema Leningradu i što je moguće brže zauzeti taj grad. Inače, Leningrad ima jedan sasvim izuzetan položaj u Sovjetskom savezu. Prvo riječ je o gradu kojeg je osnovao početkom 18. Petar Veliki, zatim riječ je o gradu u kojem je izbila Oktobarska revolucija 1917. i na kraju krajeva tu je sam naziv grada koji se nakon Lenjinove smrti je grad preimenovan u Leningrad i bilo bi malo nezgodno da grad koji se zove zapravo po, tako rekuć, ocu Sovjetskog saveza nađe u njemačkim, odnosno neprijateljskim rukama. 22. lipnja 1941. kada je započela operacija Barbarossa, započela naravno i operacija na dijelu grupe Armija Sjever. I isprva je to išlo izuzetno brzo, zapravo za sovjetske trupe šokantno brzo. U prvih nekoliko dana je ostvaren prodor od nekoliko stotina kilometara. Primjera radi, točno tjedan dana nakon izbijanja rata, 29. lipnja, njemačke trupe bile su u Rigi. Prvi udar je bio stvarno kompletan uspjeh sa vojnog stanovišta i Njemci su razbili 12 od 15 sovjetskih divizija koje su se nalazile na tom području. Odmah nakon početka invazije golemi broj Leningrađana javio se u Crvenu armiju, u dobrovoljačke jedinice nazvane opločenije. Veći broj dobrovoljaca, uglavnom radnika i inženjera, nije primljen u vojsku. Rekli su im da će njihov rad u tvornici biti jednako važan.
U gradu se održavaju veliki mitinzi, ali jedinice grupe Armija Sjever, predvođene Pancer grupom 4, brzo su napredovale prema gradu. 14. srpnja ova je zapovjed pročitana jedinicama Crvene armije, smjera sjeverozapad. Drugovi crvenoarmejci, oficiri i politički radnici. Neposredna opasnost od neprijateljskog napada sada se nadvila nad Lenjingradom, kolijevkom proletarske revolucije. Dok se jedinice Sjeverne fronte hrabro bore protiv nacista i finskih Schutzkorps hordi, sve od Barencovog mora do Talina i Hankoa, i brane svaki pedalj naše voljene sovjetske domovine, jedinice Sjeverozapadne fronte, često ne uspijevajući odbiti neprijateljske napade i napuštajući svoje položaje, a da nisu zametnule borbu s neprijateljem, svojim ponašanjem samo ohrabruju sve drskije Nijemce. Neki strašljivci i pojedinci obuzeti panikom ne samo da napuštaju frontu bez naređenja, već i siju paniku među dobrim i hrabrim vojnicima. Zapovjed je dalje govorila da će svakome tko napusti frontu bez zapovjedi suditi ratni sud. Kao moguća kazna spominjala se smrt strijeljanjem. Sredinom srpnja armijska grupa Sjever počela je ipak usporavati svoje napredovanje. Naime, prilično brzo su Njemci došli na teritoriji između Iljmenskog i Čudskog jezera. Sad tu valja imati na umu da je tu još i rijeka Luga i da je tu još cijeli niz manjih jezera i močvara, velikih močvara. One su to je jedan teren veoma nezahvalan za njemački način ratovanja koji je bio zasnovan na blitzkriegu, dakle na brzim i snažnim udarima oklopnih jedinica. U sastavu grupe Armija Sjever bila jedna oklopna grupa koja bi imala snagu zapravo oklopne armije. Nadalje, neočekivani jak otpor Njemci su naišli u Estoniji. To je jedna od republika koju su oni računali da će otpor biti relativno malen, jer je Stalin 40. poništio samostalnost i Estonije, i Litve, i Latvije i te tri do tada samostalne države pripojio Sovjetskom savezu, ali otpor bio velik. Obrana Talina trajala je nekoliko tjedana, iako je von Leb isprva jedan korpus odvojio za čišćenje Estonije, morao je još 5 divizija kasnije prebaciti u Estoniju, a da stvar po Njemce bude još nepovoljnija, kada su sovjetske trupe vidjele da više ne mogu braniti Talin, onda su se odlučile evakuirati pomorskim putem prema Kronštatu. To je jedan otok, pomorska baza ispred samog Leningrada, i dobrim dijelom oni su se i uspjeli evakuirati, iako su na tom putu izgubili oko 50 brodova, što trgovačke, što ratne mornarice, ali oni koji su uspjeli doploviti bili su velika podrška i velika snaga u obrani Leningrada u sljedeće 2,5 godine. U kolovozu prvi čovjek komunističke partije u Leningradu, Ždanov, zatražio je da se svom stanovništvu, posebno mladima, pruži poduka u rukovanju s oružjem. Izlaganje na partijskom aktivu završio je riječima: ili će radnička klasa Leningrada biti pretvorena u robove, a najbolji među njima istrijebljeni, ili ćemo mi Leningrad pretvoriti u fašistički grob. Početkom kolovoza postalo je jasno da je Leningrad u opasnosti. Ždanov je zajedno s maršalom Klementom Vorošilovom, zapovjednikom sjevernih jedinica Crvene armije, 21. kolovoza potpisao apel građanima Leningrada. Ustanimo kao jedan u obranu našega grada, naših domova i obitelji, naše slobode i časti. Izvršimo našu svetu dužnost kao sovjetski rodoljubi u nemilosrdnoj borbi protiv omrznutog i bezdušnog neprijatelja. Budimo budni i bez milosti prema kukavicama, izazivačima panike i dezerterima. Uspostavimo najstrožu disciplinu našemu gradu. Naoružani takvom željeznom disciplinom i boljševičkom organizacijom, dočekajmo neprijatelja i otjerajmo ga. Bez obzira na sve žešći jezik proglasa i zapovjedi i bez obzira na sve jači otpor Crvene armije, postalo je jasno da postoji mogućnost da njemačke jedinice dođu do Leningrada. Grad je trebalo pripremiti za obranu. Pripreme su započele već u srpnju. One su isprava bila i kaotične i zbrkane, ali su cijelo vrijeme bile vrlo energične. Postoje prvo dosta veliki nedostatak naoružanja. Nije bilo dovoljno ni pušaka, nije bilo protuoklopnih topova, nije bilo dovoljno artiljerije uopće. Djeca su primjerice u Leningradu dobila zadatak da skupljaju boce
i za 2 tjedna skupila su ta djeca 1 milijun boca. Od njih su se radili molotovljevi kokteli kojima se barem pokušavalo usporiti napredovanje njemačke vojske. Istovremeno, što je malo paradoksalno za jedno totalitarno društvo, ali su u Leningradu imali velikih problema sa novinama. Naime, Leningradska pravda je objavila fotografiju crvenoarmejca kako uspravan, lijepo se izvinuo u luku, baca molotovljev koktel prema njemačkom tenku ili tako nečem. A Vorošilov je pobjesnio kad je vidio tu fotografiju, jer je rekao da ako će ljudi sad početi imitirati ovu fotografiju, još malo neće imati ko bacati boci, ali će svi poginuti. Na utvrđivanju grada radilo je od 500.000 do 1 milijun ljudi. Ljudi su počeli stvarati nekakve ratne zalihe, iako naravno nitko nije mogao stvoriti, nitko nije niti računao da će biti potrebno stvoriti zalihe za opsadu dugu 872 dana. Hrana je prvi put racionirana 18. srpnja, ali zapravo su tada još obroci bili normalni. Ne može se govoriti o nekakvoj jakoj racionalizaciji, jer su stanovnici prve kategorije, dakle radnici i vojnici, dobivali 800 grama kruha dnevno, a bilo je i drugih namirnica, masti, mesa, šećera, čak i povrća. Istovremeno se odvijalo nešto što se na neki način može nazvati dvosmjernom evakuacijom. Naime, grad napuštaju djeca, nemoćni, majke s malom djecom i evakuirano je otprilike 260.000 ljudi na taj način. Istovremeno grad nam napuštaju kvalificirani radnici, jer se dosta industrije selilo na istok zemlje, kompletne tvornice su demontirane, pospremljene u sanduke i posljednjim vlakovima prebačene na istok. I sa tim tvornicama prebačeno je otprilike 143.000 kvalificiranih radnika. Istovremeno sa područja koje su zauzimali Njemci u grad su stalno pristizale izbjeglice. Tako da je vjerojatno na područje Leningrada više ljudi došlo nego što ih je sa tog područja otišlo. Evakuirane su najvrijednije umjetnine iz Ermitaža. Ukupno je 31 vagon pun umjetnina prebačen na istok zemlje. Plan o evakuaciji ljudi, a bilo je u planu evakuirati otprilike 700.000 ljudi, nije ostvaren. U međuvremenu su i Njemci napredovali i 30. kolovoza 1941. ušli su u Mgu. Tako su prekinuli svaku izravnu željezničku liniju sa istokom zemlje i 3 milijuna ljudi ostalo je odsječeno. Rujna prva granata ispaljena iz njemačkih dalekometnih topova pala je na Leningrad. 8. rujna Luftwaffe je bombardirala grad. U tom prvom većem napadu iz zraka njemački zrakoplovi bacili su na Leningrad zapaljive bombe s vremenskim upaljačem te niz nagaznih mina. Kao posljedica napada od 8. rujna u gradu je izbilo 178 požara. Protuzrakoplovno topništvo tog je 8. rujna uspjelo oboriti samo 5 njemačkih zrakoplova. U očaju, piloti Crvene armije zalijetali su se u svojim sporim i isluženim zrakoplovima u njemačke lovce i bombardere. Zanimljivo je recimo da se tu večer, bilo je to ovaj noćni napad, u kazalištu Komedija normalno održavala predstava i kada je oglašena zračna uzbuna, samo je ravnatelj kazališta zamolio ljude da se stanu za zidove, a predstava je normalno i dalje išla dalje. No te večeri pogođeno je skladište Badajev. To je zapravo kompleks skladišta i koliko god su do tada u Leningradu što je moguće više toga decentralizirali, pa su tako sektorski po četvrtima organizirali obranu, pa po tvornicama posebno, skladište i namirnice nisu decentralizirali i raspršili po cijelom gradu. Skladište je bilo praktički potpuno uništeno i praktički je grad ostao bez hrane, bez masti, bez žita, bez ogrijeva, petroleja i tako dalje.
Svakog dana je trebalo hraniti 3,5 milijuna ljudi, a hrana je bivalo sve manje i manje, i ne samo to, nego je mogućnosti da se dopremi hrana bilo sve manje i manje, i ona je uskoro postala jedan vrlo rizični pothvat preko jezera Ladoga. Iz Moskve je zbog toga pod hitno došao stručnjak za prehranu Dmitrij Pavlov. On je skupio svu hranu koju je mogao naći u gradu i zaključio da hrane za ima 2,5 mjeseca, a ako obroci budu vrlo mali. To što je on u tom trenutku nazvao vrlo malim obrocima, za stanovnike Leningrada će na vrhuncu opsade početkom 1942. godine biti zapravo carski obrok. Gradu je u normalnim okolnostima bilo potrebno 2100 tona brašna dnevno. Pavlov je to odmah smanjio na 1500 tona brašna, a uskoro na 1100 tona brašna dnevno. Za razliku od većine stanovnika Leningrada, Pavlov je znao da je okupiran Šliselburg na obali Ladoge i da je grad kopneno potpuno odsječan. Leningrad je bio pred padom. Razorni zračni napadi ponovili su se 9. i 10. rujna. Grad je stalno bio pod topničkom vatrom. Prethodnice oklopnih kolona Wehrmachta bile su nadomak leningradskim predgrađima. Stavka, sovjetsko vrhovno zapovjedništvo, koje je već i onako svaki dan slalo zapovjedništvo obrane Leningrada prijeteće telegrame, odlučilo je imenovati novog zapovjednika obrane. Staljin je za taj posao odabrao generala, kasnije maršala Georga Konstantinovića Žukova. Žukov je sa sobom u Leningrad doveo 2 sposobna generala, Feduinskog i Kozina. Kada je Feduinski posjetio 42. armiju koja je branila južne prilaze gradu, našao je njezinog zapovjednika u stanju očaja. Ovaj nije bio u stanju pokazati na karti gdje se nalaze njegove jedinice. Feduinski je poslao izvještaj Žukovu. U izvještaju je pisalo: jedino riječ čudo može objasniti činjenicu da Leningrad još uvijek ima obranu. Po cijele dane trajali su dvoboji topništva Wehrmachta i Crvene armije. U divljim borbama na prilazima gradu uništavane su cijele jedinice. Svaki su dan leningradske bolnice primale 4000 ranjenih građana. Svi su oni stradali od njemačkih topova i bombardera. Ali grad nije smio pasti. Kada se 9. divizija radničke milicije spremala na frontu, Žukov je poručio zapovjedniku divizije, pukovniku Antonovu: ako do 17. rujna do 9 sati divizija ne bude na bojištu, pred prvi zid u Leningradu postrojit ću odgovorne i strijeljati ih kao izdajice. Ali u noći s 19. na 20. rujna s bojišta su došle dobre vijesti za branitelje Leningrada. Te noći Žukovljev glavni obavještajni časnik, brigadni zapovjednik Evstigajev, primio niz izvještaja od partizana da njemačka vojska ukrcava tenkove na željezničke vagone i da vlakovi s tenkovima odlaze na jug. Kada je te izvještaje odnio Žukovu, ovaj se izvikao na Evstigajeva, nazavši njegove izvještaje dijelom provokatora. Ali izvještaji su bili istiniti. Pancer grupa 4 odlazila je na jug kako bi se pridružila pancer grupama 2 i 3 u operaciji Tajfun, predstojećem napadu na Moskvu. Staljin je znao da njemačka vojska neće pokušati zauzeti Leningrad. Podatak je dobio od sovjetske obavještajne mreže u Europi, poznate pod imenom Crveni orkestar. Nakon rata na suđenju nacističkim ratnim zločincima u Nürnbergu, general Alfred Jodl ovako je objasnio Hitlerovu odluku da ne zauzme Leningrad. Vrhovni zapovjednik armijske grupe Sjever, feldmaršal von Leb, istaknuo je da bi mu bilo apsolutno nemoguće hraniti i opskrbljivati milijune Leningrađana kad bi pali u njegove ruke. U to je vrijeme situacija s opskrbom armijske grupe bila katastrofalna. To je bio prvi razlog. Kratko vrijeme prije toga, ruske armije napustile su Kijev. I tek što smo zauzeli grad, došlo je do niza strašnih eksplozija. Veći dio središta grada je izgorio do temelja. 50.000 ljudi ostalo je bez doma. Njemački vojnici pretrpjeli su znatne gubitke, jer su dignute u zrak velike količine eksploziva. Isključivi cilj zapovjedi bio je zaštita njemačkih vojnika protiv takvih katastrofa, jer su u Harkovu i Kijevu u zrak odletjeli čitavi stožeri. 7. listopada Hitler je objavio zapovjed da se ne prihvati predaja Leningrada. Ako se izbjeglice iz Leningrada približe njemačkim crtama obrane, moraju se otjerati vatrom. U zapovjedi također je pisalo da se Leningrad treba zračnim i topničkim bombardiranjem sravniti sa zemljom.
U međuvremenu, što se tiče samih Leningrađana, stvari se drastično mijenjaju. Više glavni protivnik nisu bili Njemci, nego glad u samom gradu. Dakle, neprijatelj više nije bio pred vratima, nego je neprijatelj bio u samome gradu. 1. listopada dnevno sljedovanje hrane ponovo je racionalizirano na 400 grama kruha dnevno za najvišu kategoriju, a uskoro na samo 250 grama. Za djecu i administrativno osoblje to je značilo 125 grama kruha dnevno. Tek krajem prosinca, kada je jezero Ladoga bilo dovoljno zaleđeno, to znači da je led bio debeo od 20 cm, hrana je u nekakvim uvjetno rečeno normalnim količinama počela pristizati u grad i Ždanov je odmah povećao dnevno sljedovanje. On zapravo nije imao nekakvog realnog razloga da poveća dnevno sljedovanje što se tiče količina namirnica koja je pristizala, ali je zbog morala stanovnika to napravio odmah. Leningrad je bio odsječen. Na zapadu je bilo Baltičko more. Na sjeveru finske trupe zauzeli su položaj od Baltičkog mora do jezera Ladoga. Na jugu njemački položaji prostirali su se od Baltika do Ladoge. A skoro svaki dan po gradu su padale njemačke granate i bombe. Aleksandar Wert, dopisnik Sunday Timesa i BBC-a iz Sovjetskog saveza, od majora Lozova, časnika iz stožera obrane grada, čuje ovu priču o bombardiranju grada. Zasipanje granatama može biti zaista uznemirujuće. Jednom sam bio na Nevskom prospektu, kada je u neposrednoj blizini eksplodirala granata. A 10 metara dalje jednom je čovjeku krhotina granate odsjekla glavu. Bilo je užasno. Vidio sam kako je načinio posljednjih 10 koraka bez glave. Krv je bila posuda uokolo prije nego što se srušio. Nikada neću zaboraviti noć kada je zapaljiva bomba pogodila dječju bolnicu. Mnogo je djece poginulo, a kako je čitava zgrada gorjela, neka su djeca izgorjela. Biti svjedokom ovakvih događaja loše djeluje na živce. Naša služba hitne pomoći dobila je upute da odmah nakon eksplozije što je brže moguće opere krv s pločnika. Jedini spas za Leningrad bilo je jezero Ladoga, ali ono je prestalo biti plovno 16. studenog. U gradu je ostalo odsječeno oko 3 milijuna ljudi, među njima bilo je 400.000 djece. Postavilo se pitanje kako proizvesti kruh. Žita nije bilo, pšenice nije bilo, grad je bila strašna. Samo u studenom 1941. umrlo je najmanje 11.000 ljudi od gladi. To su nekakve službene brojke za studeni i one su vjerojatno podcijenjene, ali ono što će se događati u sljedećim mjesecima je daleko strašnije nego ono što se zbivalo u studenom 1941. Jedna od ideja koja je pala na pamet sovjetskim znanstvenicima je da se stavi pokvarena uljana pogača u kruh. Isprava je u jednom kruhu 3% jednog kruha je bilo napravljeno od pokvarene uljane pogače. Kako to nije bilo dovoljno, taj postotak je podignut na 10. Pod kraj studenoga sastav kruha izgledao je ovako. 10% celuloze, 10% pokvarene uljane pogače, 2% pljeve, 2% prašine iz vreća za brašno, 3% mljevenog kukuruza i 73% raženoga brašna. Istovremeno su radili nešto što su nazvali mesnim želeom, a to se radilo od ovčjih crijeva i telećih koža. Radile su se i kobasice, ono što se nazivalo kobasicama, od ostataka konjetine, graha i soje. Leningrad je zbog te ogromne gladi postao grad bez kućnih ljubimaca. Manje više svi psi i mačke su pojedeni. Službeno nije zabilježen kanibalizam, ali je teško zavjerovati da ga nije bilo. Zima 1941. na 1942. godinu bila je strašna. Leningrađani su na licima svojih sugrađana mogli primijetiti koji će od njih umrijeti od gladi. Ljudi su izgledali poput utvara, s nekim snenim izrazom lica. Glad je bila strašna. Da bi napunili prazne želuce, da bi smanjili muke izazvane glađu, ljudi su pronalazili nevjerojatne nadomjestke. Pokušavali su hvatati vrane.
Kopali bi po ormarićima za lijekove u potrazi za ricinusovim uljem, uljem za kosu, vazelinom ili glicerinom. Priređivali bi juhu ili želatinu od stolarskog ljepila, ostruganog s tapeta ili s oštećenog namještaja. Međutim, nisu svi ljudi tog golemog grada imali takve dodatne izvore hrane. Smrt bi zatekla ljude svugdje. Na ulici pali bi da se nikada više ne podignu. U kućama zaspali bi da se nikada ne probude. U tvornicama bi se srušili na radnome mjestu. Uz glad javila se i oštra zima. Ta zima 41. na 42. je inače jedna od najoštrijih uopće u 20. stoljeću u Rusiji i temperature su pale ispod -30. Nema struje, nema grijanja. Hidroelektrane su kontrolirali Njemci, termoelektrane su radile na nekakvom minimumu, tek toliko da upravne zgrade i ono malo tvornica koje su radili imaju barem nešto malo struje. Dakle, nema grijanja, a njemačke granate i tada još nisu napravile toliko veliku štetu po gradu, ali su porazbijale skoro sve prozore. Pa su onda stavljale nekakve tamne vreće ili platna na prozore kako bi se spriječila hladnoća, smanjila hladnoća. To je pak rezultiralo time da su stanovnici Leningrada gotovo 24 sata dnevno živjeli u mraku, što je pak izazvalo nove psihičke poremećaje kod ljudi. Inače, u to doba godine je u Leningradu dan svega nekoliko sati dnevno, ali sad niti tih nekoliko sati dnevno nisu imali. U studenom i prosincu iz grada je evakuirano samo 35.000 ljudi, i to uglavnom zrakoplovima. Početkom prosinca ljudima je bilo dopušteno da odu iz grada, barem onima koji nisu bili na bojištu ili u tvornicama i službama. Išlo se preko jezera Ladoga, ali odlazak je bio neorganiziran. Mnogi su se odlučili prijeći zamrznuto jezero pješice i tako su umrli. Leningrad je postao pakao. Kada je 1943. godine Aleksandar Wert kao ratni dopisnik BBC-a došao zrakoplovom u okruženi Leningrad, njegova domaćica u hotelu Astoria ispričala mu je ovu priču o zimi 1941. na 1942. Ne znate kako je to bilo. Hodalo se preko leševa na ulici i po stepenicama. Čovjek jednostavno nije obraćao pažnju. Bilo je uzaludno zabrinjavati se. Događale su se užasne stvari. Neki su od gladi sasvim poludjeli. Bilo je uobičajeno skrivati u kući mrtve i koristiti njihove potrošačke karte. Toliko je ljudi posuda umiralo da vlasti nisu mogle voditi evidenciju o mrtvima. U prosincu 1941. u gradu je umrlo 52.000 ljudi. U siječnju svaki je dan umiralo između 3,5 i 4.000 Leningrađana. U prosincu i siječnju umrlo je ukupno 200.000 ljudi, a i mrtvi su bili veliki problem u Leningradu. Velika hladnoća zamrznula je zemlju. Iskopati grob u smrznutoj zemlji često je bio nezamisliv napor za izgladnjele ljude. Naime, sahraniti nekoga u lijesu bio je neprimjeren luksuz, jer je lijes ipak od drveta i mogao se iskoristiti za potpalu. Tako da su mrtve sahranjivali umotane u plahti ili neko drugo platno i sahranjivali su ih zapravo sve u kolektivnim grobnicama. Pojavio se problem falsificiranja bonova za hranu, za to malo hrane što su dobivali. I tu se mora kazati da je tu bilo zapravo jedan nevjerojatan moral stanovništva, da je prvo takvih pojava bilo vrlo malo. Dobro, činjenica je da su se one, kako se to obično kaže, energično kažnjavale, to je značilo trenutno streljanje, bez suda, porote, bilo čega. A same sovjetske vlasti su se dovinule problemu i odredile da svatko može uzimati hranu, dakle to malo kruha, samo u svom dućanu. I malo su poboljšale koliko su mogle kvalitetu tih markica za prehranu, iako su pazile da mi se netko učestalo ne prijavljuje sa zahtjevom da mu se izda nova markica za prehranu jer je staru izgubio. No, mnogi su taj problem riješili tako da nisu prijavljivali preminule članove obitelji. Tako da postoje svjedočanstva, recimo 2 male djece koji su zajedno sa bakom i djedom svoje roditelje koji su umrli od gladi sklonili na tavan
i koji pišu hura, sad imamo dovoljno kruha, jer su uzeli markice od svojih roditelja. Zajedno s bombama i propagandnim lecima njemački su zrakoplovi znali izbacivati krivotvorene bonove za hranu, u nadi da će oni srušiti sustav opskrbe u Leningradu. Ali usprkos gladi u gradu nije bilo pobune ni pljačkanja dućana. S jedne strane postojale su drakonske kazne za krađu. Aleksandru Vertu, šef partijske organizacije u Leningradu Kuznjecov, rekao je da su za krađu 1/4 kile kruha ljude streljali. Ali većina građana Leningrada, usprkos gladi i očaju, sačuvali su disciplinu u opskrbi. Aleksandar Vert u svojoj čuvenoj knjizi Rusija u ratu donosi jedan događaj iz te strašne zime. Vozač kamiona upravo je istovarivao kruh pred prodavaonicom kad je granata pogodila prednji dio kamiona i ubila vozača. Kruh se razletio po pločniku. Prilika je bila kao stvorena za pljačku. Međutim, ljudi su se okupili oko olupine kamiona, podigli uzbunu i čuvali kruh do dolaska drugog kamiona. Svi su oni bili gladni. Napast da zgrabe svježi komad kruha bila je neodoljiva, a ipak ni jedan jedini komad nije ukraden. U toj ratnoj zimi 3/4 beba umrla je, a da nije navršila 1 godinu života. Na ogromnu glad, hladnoću i praktički stalni mrak još se nakalemio i nedostatak vode. Zbog niskih temperatura sve se smrznulo, vodoopskrba je postala nemoguća i jedina mogućnost je bilo da se buše rupe u ledu i da se iz neve izvlači voda. Sad to je ono što nešto, to ne izgleda toliko naporno, ali kad se ima na umu da je stanovništvo bilo strahovito iscrpljeno, onda valja imati na umu da je to zapravo bio za mnoge doslovce smrtni napor, taj odlazak do neve po nekoliko litara vode. Koliki su ukupno bili gubici stanovnika Leningrada u toj prvoj ratnoj zimi zapravo se vjerojatno nikad neće znati, ali procjene su da je od gladi umrlo najmanje 500.000 ljudi. Položaj dviju vojski nalikovali su na bojište iz Prvog svjetskog rata. 1000 kilometara rovova, podlikava žica, duboko je šalonirana obrana, velika minska polja i stalni topnički dvoboji. Samo je njemačka vojska oko Leningrada razmjestila 140 topničkih bitnica. 70 ih je bilo razmješteno oko Krasnog sela, a drugih 70 oko Mge. Ti su topovi svaki dan zasipali granatama Leningrad. Svaki pokušaj proboja njemačkih položaja plaćao se strašnim gubicima. Ali njemačka vojska nije samo branila svoje položaje. Wehrmacht je nastojao dodatno stegnuti obruč oko grada. Naime, 9. studenog, dakle to je već početak opsade, Njemci su zauzeli Tihvin. I zato je sve što je išlo preko jezera Ladoga moralo putovati punih 400 km duže nego što bi putovalo da su Sovjeti kontrolirali Tihvin. I da 8. prosinca 1941. Crvena armija Tihvin ipak nije uspjela osloboditi, pitanje je li bili grad preživio. Tu svakako treba imati na umu činjenicu da su u siječnju 1942. Sa istočne strane jezera uspjeli postaviti prugu sve do samoga jezera, tako da je taj ledeni put bio dug, uvjetno rečeno, samo 30 km. Taj put je bio vrlo opasan, jer je bio na udaru i njemačke artiljerije i Luftwaffe. I da 13. siječnja 1942. Crvena armija nije poduzela jednu ofenzivu koja je imala nekakvog uspjeha, ali ne puno. Nakon pada Tihvina u grad je hrana mogla stizati samo zrakoplovima. Ali njemački zrakoplovi i protuzrakoplovna obrana koncentrirali su se na presretanje tih zrakoplova. Zrakoplovstvo Crvene armije imalo je velike gubitke, a u grad je tim zračnim putem stizalo samo prešano meso i druge koncentrirane namirnice. I to je stizalo u malim količinama. Kada se jezero Ladoga smrznulo, hrana, vojna oprema i pojačanja prevozili su se u kamionima preko zamrznute površine jezera. Ali padom Tihvina opskrbna baza pomaknuta je u Zaborje, malu postaju smještenu se divlje netaknute šume i udaljenu 150 km od jezera Ladoga. Iz očaja ratni sovjet Leningrada zapovjedio je gradnju obilazne ceste od Zaborja do Ladoge.
Cesta je bila duga 300 km i probijena je uz ogromne napore mobiliziranih radnika i vojnika kroz nekadašnje šumske puteljke i netaknutu gustu šumu. Cesta je probijena za mjesec dana i to u jeku od jedne od najhladnijih ruskih zima u 20. stoljeću. Na širokom potezu cesta je bila tako uska da se kamioni nisu mogli mimo ilaziti. Zbog dubokog snijega i strmina, u kraju koji je vozačima bio potpuno nepoznat, dolazilo je do neprestanih kvarova i zastoja. Srećom, 3 dana nakon završetka ceste vojna situacija se naglo izmijenila nabolje. Crvena armija ponovno je zauzela Tihvin. Bilo je očigledno da nova cesta ne može spasiti Lenjingrad. Konvoju kamiona koji je napustio Zaborje trebalo je 14 dana da se iz Novaje Ladoge vrati u bazu. U 3 dana između Novaje Ladoge i Jeremine gore zaglavilo se u snijegu 350 kamiona. Konvoji su putovali brzinom od 30 km na dan. Usprkos gladi, stalnom bombardiranju i strašnoj zimi, građani Lenjingrada i vojnici Crvene armije uspjeli su obraniti svoj grad. Ono po čemu se upravo pamti cijela ta zima 41. 42. ono što je kasnije nazvano Lenjingradskom epopejom, zbog koje je Lenjingrad jedan od samo 4 grada u Sovjetskom savezu koji su proglašeni gradovima herojima. Ostala 3 su Odesa, Sevastopolj i Staljingrad. I ono što zapravo u svemu tome najviše fascinira je odlučnost ljudi da usprkos svemu prežive, da se ne predaju, a u studenom 41. izvedena je svjetska premijera Šostakovićeve 7. simfonije, nazvana je Lenjingrad. I to je bio jedan nevjerojatan kulturni događaj u praktički mrtvome gradu. Mnogi kritičari kažu da je Šostaković skladao puno boljih, puno kvalitetnijih simfonija u svome životu, ali ova ima taj jedan dodatni patos, tu činjenicu da su u gradu u kojem nije bilo niti javnog prijevoza i ničega, glazbenici ipak uspjeli doći, odsvirati, tako rekući, bez ikakvih proba u dvorani u kojoj je bilo otprilike -20, su imali probe, odsvirati tu simfoniju koja je emitirana radijom u cijelom Sovjetskom savezu. To je tako, recimo, još jedan od tih dodatnih spomenika Lenjingrađanima za tu zimu. U prosincu 1941. godine Crvena armija pod zapovjedništvom generala Žukova konačno je nadomak Moskve zaustavila njemačku vojsku. U sovjetskom protunapadu njemačke su jedinice odbačene 100 kilometara od Moskve, ali nakon zime očekivao se novi njemački napad. Jedan od ciljeva mogao je biti izmučeni Lenjingrad. Zato se tijekom te strašne zime grad spremao za novi napad. Tvornice, barem one koje nisu premještene, radile su punom parom. Gladni, izmučeni radnici i radnice pješačili su i po 10 km do svog radnog mjesta. Najveća tvornica, Kirovljev zavod, bio je nadomak bojišta. Direktor tvornice optičkih uređaja, Semjonov, prisjetio se u razgovoru s Aleksandrom Vertom kako je izgledala zima u tvornici. Jednog dana u prosincu, po hladnoći od -20 stupnjeva Celzijusa, bomba je raznijela sva stakla na našim prozorima. Pomislio sam, ne, mi doista tako ne možemo dalje. Do proljeća nikako. Ne možemo više raditi na toj temperaturi, bez svjetla, vode i gotovo bez hrane. A ipak, nekako nismo stali. 36 sati nakon toga opet smo radili. Radili smo u paklenskim uvjetima. Na temperaturi od 8 stupnjeva ispod nule u pogonima, a 14 stupnjeva ispod nule u ovom uredu u kojem vi sada sjedite. O da, imali smo nekakve peći, male peći koje su zagrijavale zrak 1-2 metra oko sebe. Ali naši su ljudi ipak radili. I imajte to na umu, bili su gladni, strahovito gladni. Ljudi su na neki način znali kada će umrijeti. Sjećam se jednog od naših starijih radnika koji je doteturao u ovaj ured i rekao: druže šefe, imam jednu molbu. Ja sam jedan od vaših starih radnika. Uvijek ste prema meni dobro postupali i znam da mi to nećete odbiti. Neću vas s tim više gnjaviti. Znam da ću danas ili sutra umrijeti.
Moja obitelj se nalazi u očajnom stanju, vrlo je slaba. Neću imati snage da obave pogreb. Hoćete li biti ljubazni pa za mene dati načiniti lijes i poslati ga mojoj obitelji, tako da se neće morati posebno brinuti kako da nabave lijes? Znate kako ga je već teško nabaviti. Koliko je samo radnika došlo u ovaj ured s riječima: šefe, danas ili sutra bit ću mrtav. Mi bismo ih poslali u bolnicu, ali su oni uvijek umirali. Leningrad nije mogao preživjeti još jednu takvu zimu. Cestom života preko zamrznutog jezera Ladoga u grad je ipak stizao dio potrebnih namirnica, vojnika i opreme, a iz grada su evakuirani svi oni koji nisu bili uključeni u proizvodnju ili nisu bili na bojištu. Ali led na jezeru Ladoga morao je biti debeo najmanje 18 cm, da bi po zamrznutoj površini mogao proći kamion s 1 tonom tereta. A ni proljeće opkoljenom Leningradu nije donijelo olakšanje. Blokada je morala biti probijena. Prvo, Sovjeti su se nadali da će 1942. razbiti opsadu, ali im to nije uspjelo. Dapače, doživjelo su jedno veliko neugodno iznenađenje. Naime, armija kojom je zapovjedao general Vlastov našla se u okruženju i on se nekoliko mjeseci dosta uspješno odupirao Njemcima, ali u srpnju 1942. se predao i prešao na njemačku stranu. To je bilo veliko iznenađenje, veliki šok za Sovjete. Drugo, dalje uglavnom što se tiče Leningrada sve funkcioniralo preko jezera Ladoga, samo što je, kada se led otopio, su kamione zamijenili brodovi. Posljednji kamion je prešao jezero 23. travnja 1942. Što se tiče samih Leningrađana, proljeće im je donijelo nove probleme. Naime, po zimi mrtve skoro nitko nije niti pokapao. Grad je strahovao od epidemija. Što će se dogoditi kada se otopi snijeg? Početkom ožujka prve ponovo radne brigade su formirane, baš sa zadatkom da očiste grad i ruševine i sa zadatkom da pronađu praktički sve leševe, ne bi li ih se sahranilo. Koliko je to bio posao, pokazuje podatak da je početkom travnja 318.000 ljudi čistilo grad. Njemačka taktika je bila zapravo malo promijenjena. U srpnju, 23. srpnja 1942. Dakle, to je otprilike vrijeme kada Njemci na južnom dijelu fronta počinju jednu veliku ofanzivu koja će završiti sa bitkom kod Stalingrada. Hitler naređuje da se Leningrad zauzme do kraja rujna. Zato je dovedena elitna von Mansteinova 11. armija, koja se malo prije toga proslavila osvajanjem Sevastopolja na Krimu. No, međutim, istovremeno kreće i sovjetska ofanziva. Sovjeti su naravno, osim što su hranu dovozili preko Ladoge, a u toj zimi je dopremljeno otprilike 360.000 tona raznog materijala, od toga je hrane bilo 260.000 tona. Su dopremili i nešto novih jedinica i naoružanja i pokušavali su i sa drugih dijelova fronte razbiti opsadu Leningrada. I počela je sovjetska ofenziva koja je zapravo malo preduhitrila planiranu njemačku ofenzivu. Sama ta ofenziva je zapravo završila sa sovjetskog stanovišta neuspjehom, jer opsada grada nije probijena. To je bilo veliko razočarenje za Sovjetski savez, posebno naravno za Leningrađane, no međutim, njemački gubici bili su tako veliki da više nije bilo šanse da Njemci na tom dijelu fronte krenu u bilo kakvu ofenzivu. U napadu na Leningrad njemačka vojska izgubila je 60.000 vojnika. Propast njemačke ofenzive omogućila je Leningradu da lakše diše. Više građana je evakuirano iz grada, opskrba hranom bila je sve bolja, ali grad se morao deblokirati. Zato je bila potrebna nova ofenziva Crvene armije. Ta nova ofenziva započela je 12. siječnja 1943. i zapravo je cilj bio eliminirati jedan uski njemački pojas, samo 13 km, i probiti kopneni put prema Leningradu, tako da se više ne ovisi o jezeru Ladoga. Trebalo je zapravo spojiti Leningrad sa ostatkom Rusije. 18. siječnja 1943. nešto prije 23 sata, spiker radio Moskve Jurij Levitan rekao je: trupe Leningradske i Volhovske fronte uspostavile su kontakt i istodobno probile blokadu Leningrada.
To je naravno bila senzacionalna vijest koja je i za moral ne samo Leningrađana nego svih u Sovjetskom savezu tekako puno značila. Stvar bude još zgodnije, samo 13 dana nakon toga će kapitulirati von Paulusova 6. armija u Stalingradu, ali zapravo nije bilo nekakvog naročito velikog razloga za veselje. Jer Sovjeti su probili put širok 15 km, toliko je to iznosio taj koridor, a na tom koridoru nije bilo pruge. Prugu su oni postavili, ona je nazvana prolaz smrti. U 1943. godine, 7. veljače, je prvi vlak prošao kroz taj prolaz smrti i u 10 sati i 9 minuta vlakovođa Fedorov uveo je prvi vlak nakon 15-16 mjeseci u Leningradsku stanicu. No mnogi vlakovi nisu imali tu sreću i u 11 mjeseci koliko je postojao taj prolaz smrti, Njemci su prugu prekidali 1200 puta. Sredinom 1942. godine opskrba grada se poboljšala. Tada je ponovo uspostavljen gradski promet u Leningradu. Ali stanovnike grada još uvijek su ubijale granate onih 140 topničkih bitnica njemačke vojske koje su se nalazile na prilazima gradu. Aleksandru Bertu to je granatiranje 1943. godine opisao Puzirjev, jedan od direktora Kirovljevih zavoda, koji su se nalazili 4 km udaljeni od bojišnice. Podijelili smo tvornicu na male odjele, tako da ljudi i strojevi zauzimaju samo jedan kut pogona. Taj je kut, što je više moguće, zaštićen od eksplozija i krhotina granata. Ali će nesreća, ili bolje rečeno, normalnih gubitaka i dalje biti. Ovaj mjesec bio je to relativno miran mjesec. Imali smo 43 nesretna slučaja. 13 poginulih, 23 ranjena i 7 slučajeva šoka od bombardiranja. Pitate me kako to ljudi podnose? Pa, ne znam jeste li ikad malo duže bili pod vatrom topova. Ako vam netko kaže da to nije strašno, ne vjerujte mu. Iz našeg iskustva, pun pogodak na ljude vrlo loše djeluje 24 ili 48 sati. U pogonu koji je dobio pun pogodak, proizvodnja naglo pada ili gotovo sasvim prestaje. Naročito ako je poginulo ili ranjeno mnogo radnika. Sva ta krv i naše najtvrđe radnike čini bolesnima dan ili dva. Krajem 1943. počele su pripreme za novi napad Crvene armije na Leningradskom bojištu. Govori profesor Tihomir Ponoš, novinar Vjesnika. I 14. siječnja je započeo napad. On je zapravo bio malo slabiji nego što se planiralo zbog velike magle, ali je to omogućilo sovjetskim inženjericima da naprave rupe u njemačkim minskim poljima. 15. siječnja u sat vremena sovjetska artiljerija isparila 220.000 granata, s tim što u taj broj treba uračunati i rakete koje su ispalile Kačuša. 22. siječnja 1944. Njemci su se počeli povlačiti u Neredu, a 27. siječnja su definitivno potisnuti i više nije prijetila opasnost. Gradovi mogli su uspostaviti normalne kopnene komunikacije sa ostatkom Rusije. U gradu je u tom trenutku bilo 560.000 stanovnika. Dakle, otprilike 2.940.000 manje nego što ih je bilo u rujnu 1941. godine. Službeni sovjetski podaci govore o 632.253 mrtva. Mnogi smatraju da ih je bilo 800.000, to je nekakva, recimo, realna procjena, a ima onih i to isto tako nisu neozbiljne procjene koje govore o 1.000.000 mrtvih. Opsada Leningrada je vjerojatno najveće organizirano kolektivno izgladnjivanje, barem u suvremenoj povijesti. Poštovani slušatelji, slušali ste Povijest četvrtkom, emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija koju su za vas pripremili. Glazbena urednica Melita Jambrošić, tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimili Zoran Sajko i Tomislav Šamec. Emisiju je uredio i vodio Dario Špelić. Lijep pozdrav i do slušanja.